Dobrodošli u program u kojem govorimo o zaštiti života nerođene djece, moralnih, bračnih i obiteljskih vrijednosti. Posebno će biti riječ o odgovornosti ljudi koji se nalaze u organima državne vlasti, ali svakako će biti poučan i za sve ostale ljude, ne samo za njihov osobni život, nego i za ocjenu ponašanja ljudi kojima su dali svoje glasove na izborima. Sa nama su danas zajedno gospođica Tamara Đina Gučevac, studentica medicine, i gospodin Rajko Bundalo. Ja sam dr. Antun Lisec. Očito je da se hrvatska državna vlast našla na ispitu i testu. Da li će se opredijeliti za život ili za smrt? Zbog toga pozivam saborske zastupnike, kao i sve one koji imaju utjecaj na donošenje državnog zakona, neka se poklone Isusu Kristu kao što su se poklonila i sveta tri kralja. A pokloniti se Isusu Kristu, to podrazumijeva i prihvaćanje njegovog reda i njegovog zakona. Boži zakon je istinit i jedino ispravno rješenje za svakog čovjeka, za svaku obitelj, državu i cijeli svijet. Ponekad se dogodi da sretnemo ljude koji kažu da oni u dragog Boga ne vjeruju i da ga neće slušati. Zar to onda znači da oni smiju ubiti čovjeka na ulici, pljačkati banku ili prebrzo voziti jer u njega ne vjeruju? Naravno da ne smiju, a to onda znači da ne smiju niti ubijati djecu, niti donositi državne zakone koji bi osuđivali djecu na smrt. Dragi Bog ne ostavlja takove ljude na miru, pa čak niti onda ako obnašaju visoke državne funkcije. Podsjetimo se što im dragi Bog govori preko Svetog pisma. Opametite se sada vi kraljevi, urazumite se suci zemaljski, služite Jahvi sa strahom, sa trepetom pokorite se njemu, da se ne razgnjevi, te ne propadnete na putu kad uskoro plane srdžba njegova. Poslušajmo još i riječ gospodnju koju zabilježio sveti Ivan u knjizi Otkrivenja. Anđelu crkve u Laodiceji napiši. Ovo govori Amen, vjerni i istiniti, svjedok, početak Božjega stvorenja. Poznam tvoja djela, niti si studen, niti vruć. O, kad bi bio studen ili vruć, ali jer si mlak, ni vruć, ni studen, izbacit ću te iz svojih usta. Ti tvrdiš bogat sam, nagomilao sam bogatstvo, ništa mi ne treba, a ne znaš da si upravo ti nesretan i bijedan i siromašan i slijep i go. Savjetujem ti da od mene kupiš u vatri žeženoga zlata, da se obogatiš i da se obučeš u bijele haljine i da sakriješ svoju sramotnu golotinju, zatim pomasti da pomažeš svoje oči da bi vidio. Ja korim i karam sve koje ljubim, prema tome budi revan i obrati se. Evo stojim na vratima i kucam. Moralne principe je odredio dragi Bog, te ih objavio ljudima preko svojih 10 zapovjedi. Čak i sam Boži sin, Isus Krist, došao na svijet da nam ih ponovi i da nas spasi. Već smo više puta mogli primijetiti da svaki grijeh ima svoje posljedice, i to ne samo na duhovnom, nego i na psihološkom, a često i na biološkom i nacionalnom planu. Ako griješe osobe koje su na vlasti, to zapravo znači da se posljedice njihovih grijeha mogu odraziti čak i na mnoge druge ljude. Naša domovina je proživljavala i još uvijek proživljava velika iskušenja, razapinju i muče. Sjetimo se da su pored raspetog Isusa na križeve postavili dvojicu razbojnika. I oni su trpili slične fizičke muke kao i sam Isus. Jedan od njih se na križu, u mukama, ipak pokajao. Međutim, onaj drugi, s lijeve strane, nije se pokajao niti tada. Slično se događa i danas kada ljudi, trpeći čak i ratne progone, odbijaju pokajanje i obraćenje. Ipak, ne dopustimo da takovi ljudi svoju pokvarenost pretoče još i na državni zakon. Kada ljudi pate, dragi Bog im se približava na posebni način. Uvjeren sam da sam Božju blizinu i njegova čudesa svi već osjetili. A čovjek ima vrlo veliku odgovornost kada ne bi prihvatio dragog Boga koji kuca na vrata njegovog srca
i koji mu pokazuje svoja čudesna djela. Podsjetimo se prijetnje koju je Isus izrekao za takove situacije što je zabilježio evanđelista Sveti Matej. Tada gradove u kojima su se dogodila veoma mnoga njegova čudesa poče koriti što se nisu obratili. Jao tebi, Korozajne, jao tebi, Betsaido, tada su u Tiru i Sidonu bila čudesa što su se u vama dogodila, već bi se odavno odjeveni u kostrijet i posuti pepelom obratili. Ali će, kažem vam, lakše biti na sudnji dan Tiru i Sidonu nego vama. A ti, Kafarnaume, zar ćeš se dići do neba? Sići ćeš do pakla? Tada su u Sodomi bila čudesa što su se u tebi dogodila, ostala bi do dana današnjega. Ali će, kažem vam, zemlji Sodomskoj biti lakše na sudnji dan nego tebi. Za izgradnju pravilnog stava prema nerođenoj djeci korisno je upoznati se s osnovnim biološkim činjenicama. Ljudski život počinje u trenutku začeća, spajanjem žive muške i žive ženske spolne stanice, spermija i jajašca. Nitko od nas nije bio niti spermi, niti jajašce, ali smo u početku imali tijelo od samo jedne stanice koja nastaje njihovim spajanjem. Zigota se zatim ubrzano dijeli te se formira morula, blastula itd. Ljudsko porijeklo spolnih stanica te genetska struktura jasno govore da se tu zaista radi o ljudskom biću, pravom čovjeku sve od trenutka oplodnje. A da je to dijete odmah živo, vidi se između ostalog i po metabolizmu, rastu, razvoju i umnažanju stanice. Već u prvoj stanici zigoti, koja čini tijelo djeteta, određeno je da li se radi o djevojčicu ili dječaku, kakove će boje biti oči ili kosa, određene su mnoge crte temperamenta i funkcioniranje organa. Bez obzira da li se čovjek deklarira kao vjernik ili ateista, on ipak mora priznati da je tijelo tek začetog djeteta, kada bi ga se promatralo samo s materialističke točke gledišta, ipak najvrednije stvorenje svemira u najmanjoj količini materije. Do začeća djeteta dolazi oko 2 tjedna prije izostanka majčine menstruacije, najčešće u jajovodu. Odatle dijete doputuje u maternicu i u nju se ugnjezi do 7. ili 10. dana ako je sve u redu. U rijeđim slučajevima dijete se ugnjezdi izvan maternice. 18. dana nakon začeća, dakle tek 3-4 dana nakon izostanka menstruacije, srce je već tako razvijeno da počinje kucati, a nekoliko dana nakon toga, 21. dan od oplodnje, ono već tjera i vlastitu krv kroz žile. Sa 3 tjedna mozak je već tako velik da se u njemu uočava pojava moždane kore. Prvi pokreti djeteta prisutni su naravno već i u prvoj stanici, jer se i u njoj uočava gibanje. Ali s 5,5 tjedana dijete se miče glavicom, a sa 6 tjedana i čitavim tijelom poput već rođene bebe. Žena će međutim ove pokrete osjetiti tek kasnije, između 16. i 21. tjedna starosti. Kada su dijete od 6 tjedana dodirnuli po nosiću ili po ustima, vidjelo se da izmiče glavu. Refleksi su uočeni u 6. tjednu, a u isto vrijeme su već snimali i električnu aktivnost mozga EEG, elektroencefalogram. EKG dječjeg srca snimili su u 45. danu, iako srce, kao što smo čuli, kuca još i mnogo ranije. Sa 8 tjedana beba stišće šaku, štuca, budi se i spava. Kada su u 9. tjednu dodirnuli po dlanu, vidjelo se da joj se prsti skupljaju u šaku. U 10. tjednu imali smo iste otiske prsti kao što ih imamo i sada. A da li ste možda čuli kada beba počima sisati palac? Kada žena rodi dijete, samo se iznenadi. Kako je moje dijete tako pametno da samo stavlja palac u usta i siše ga? Tko ga je to naučio? Međutim, dijete počinje sisati palac još i prije svog rođenja. I mi smo to isto radili, samo smo zaboravili. Ja u svom džepu imam jednu plastičnu bebicu koja je stara 11 tjedana, a izgleda kao i mi smanjeni na dimenziju našega palca. Sve se vidi, jednako izgleda kao i mi.
I sad je beba već toliko pametna da sama stavlja ovaj mali palčić u usta i siše ga. Pa tu djecu treba voljeti. Beba je beba, bila velika ili mala, rođena ili nerođena, isto je to dijete. Vanjska buka može dijete se ovoga uzrasta probuditi iz sna. Doktor Lilley je pokazao, snimajući kamerom, da se djetešce u ovome uzrastu trgne od boli kada su ga dodirivali nekom iglicom. A kada su prije dodira iglom puštali zvučne signale, ovo djetešce je naučilo da nakon zvuka dolazi bol i počimalo se trzati već i na sam zvučni signal. Doktor Bernard Nettenson je snimao ultrazvučnom kamerom ubijanje djeteta od 11 tjedana. Njegov film je uzbudio svijet. Na njemu se vidi da se nježno djetešce aktivno suprotstavlja ubojstvenom instrumentu, rita se nogicama, maše ručicama i snažno izmiče na suprotnu stranu maternice. Čak otvara usta od boli kada na njega dolazi instrument. Tijelo žene više ne skriva od pogleda bebu koja se nije rodila. Ne treba biti jako pametan da bi se shvatilo da je beba beba, bila velika ili mala, rođena ili nerođena. Termini rođen i nerođen odnose se samo na mjesto boravka jedne te iste osobe. Što biste rekli kad bi neko došao vama u prostoriju gdje se sad nalazite i rekao: vi u toj sobi niste čovjek, ali ako izađete na hodnik i na dvorište, tamo ćete postati čovjekom. Pa to bi bila glupost. Dakle, čovjek je čovjek po onom što ima u sebi, a ne po mjestu gdje se nalazi. Postavljam jedno pitanje. Što mislite, zbog čega je beba uopće nerođena oko 9 mjeseci? Za lakši odgovor pomoći ću vam drugim pitanjem. Pa kada bi žena rađala ovako malo ili još manje dijete, što bi ona s njim radila? Kako bi ga previjala? U kakvi krevetić bi ga stavila? Kakvu dudicu bi davala u ta mala ustašca? Možda bi to dijete tako maleno čak izgubila. Znači, žena je trudna oko 9 mjeseci zato da kad se beba rodi, da je ne izgubi. Ako još uvijek postoji neko tko ne shvaća o kome to govorimo, neka uzme što manje, pa i tek rođeno dijete na ruke, neka ga promatra i neka se upita. Koga bi se to ubilo da se učinilo pobačaj dok je majka sa njim bila trudna? Neka se upita da li je tijelo toga djeteta postojalo još i prije nego se je rodilo, da li je ono prije svog rođenja imalo neke druge okice, ruke, srce ili glavu. Ne, imalo je to isto. Ovo rođeno dijete je isto ono koje u početku imalo tijelo samo od jedne jedine stanice. Pa iako se humanost pojedinca, države, zakonodavstva i svih državnih institucija testira upravo po tome kako se odnose prema onima najslabijima, najnježnijima, najnezaštićenijima, a to su starci, teški bolesnici i nerođena djeca, vidimo da se neki ljudi nažalost zalažu za smrt i ubijanje male, nevine, nerođene djece. Kada sretnete takove osobe, uočit ćete da one spadaju obično u neku od sljedećih grupa ljudi. Prvo, oni koji se zamišljaju da mogu biti gospodari nad početkom i nad koncem ljudskog života. Ali oni to ne mogu biti, jer gospodar nad početkom i koncem života je samo dragi Bog. Druga grupa, osobe koje su ranije već sudjelovale u usmrćivanju nerođenog djeteta ili nerođene djece. Mora se strogo razlikovati dvije grupe takovih ljudi. Jedno su oni koji su shvatili da su pogriješili i svakom govore neka to ne učini, neka u tom ne sudjeluje i kaje se radi svojih grijeha. Međutim, postoje takovi koji neće priznati svoju grešku, nego žele i druge upropasti. Oni su često vrlo glasni. Treće, ljudi koji se zalažu za usmrćivanje nerođene djece u mržnji prema nekoj naciji. Rad u ginekološkim službama često su izbjegavali doktori i sestre koji su dobri vjernici, jer nisu htjeli sudjelovati u ubijanju nerođene djece u kontracepcijama, sterilizacijama i drugim nemoralnostima. Mnogi od njih koji su tamo došli, ne samo da su bili skloni ubijanju nerođene djece, nego i mržnji prema drugoj naciji. Tako se događa da oni zapravo širenjem abortusa, kontracepcije i sterilizacije riječju i dijelom provode genocid, pa i genosuicid kroz ordinaciju
apoteku, javna glasila, državno zakonodavstvo itd. Četvrto, osobe koje su teški egoisti i materialisti. Pogrešno smatraju da će biti sretniji ako stječu materijalna bogatstva i troše, nego ako velikodušno prihvaćaju djecu i žrtvuju se za njih. A kada shvate da su pogriješili, obično su već tako ostarjeli da je žena prošla kroz svoj plodni period života. Ispitivanja pokazuju da u preko 90% slučajeva, kada žena planira usmrtiti svoje nerođeno dijete, ona zapravo odbija pružanje materijalne pomoći ako je neko nudi da bi ipak rodila dijete. Radi se o tome da je vrlo bitan naš stav prema djeci i prema roditeljstvu, a taj stav u proteklom razdoblju kroz loše državno zakonodavstvo, kroz prosvjetu, zdravstvo, javna glasila, mentalitet sredine i na razne druge načine bio izgrađivan protiv roditeljstva. U svu materijalnu krizu koju osjećamo, moramo priznati da otkada je čovjek stvoren, a to je preko milijun godina, materijalni uvjeti su uvijek bili znatno lošiji nego danas. A ipak su naši preci u cijeloj svojoj povijesti rađali više djece nego što se prosječno rađa danas. Neki dan sam upoznao trudnicu izbjeglicu kojoj je prije nekoliko tjedana umro muž. Niti na kraj pameti joj ne pada da bi usmrtila to dijete. Žive u vrlo skromnoj, iznajmljenoj kućici. Rodila je petero djece. Vidite koliko je bitan stav prema djetetu, daleko bitniji od bilo kakvih materijalnih uvjeta. Peto, osobe koje na usmrćivanju nerođene djece zarađuju novce, te računaju da što god bude više pobačaja, da će dobiti više novaca. Prodaju živote te nevine nerođene djece za šaku novaca, poput Jude koji je izdao Isusa. Danas osobitu opasnost u Hrvatskoj i u svijetu predstavljaju privatni ginekolozi koji zarađuju na usmrćivanju djece i na kontracepciji. Njih se teže kontrolira, a vrlo se ograđuju od onih koji bi na njih htjeli pozitivno djelovati. Šesto, predstavnici, suradnici i plaćenici institucija koje se bore protiv ljudskog života i moralnih vrijednosti. Jedna takova institucija je International Planned Parenthood Federation sa centrom u Londonu ili skraćeno IPPF. Ona ima svoje suradnike, nažalost, i u Hrvatskoj. Ova organizacija se bazira na satanističkoj ideologiji svog osnivača, osobe nemoralnog života Margaret Sanger, a zauzima se za izvođenje i širenje abortusa, kontracepcija i sterilizacija, za nepoštivanje predbračne čistoće i bračne vjernosti. Margaret Sanger u svojoj knjizi Pivot of Civilization otkriva tajnu svoje ideologije, a to je borba protiv kršćana jer se oni zauzimaju za poštivanje moralnih vrijednosti. IPPF u svom časopisu Planned Parenthood in Europe od lipnja 1993. na sedmoj strani donosi izvještaj o stanju u pojedinim europskim zemljama. Spominju i Hrvatsku riječima da su uznemireni jer pobjednička stranka ima cilj preobražaj današnje obitelji u obitelj hrvatske budućnosti s troje i više djece. Na strani 34 govori se da oni u bivšoj Jugoslaviji sada djeluju kroz Crveni križ. IPPF u borbi protiv djece moralnih, bračnih i obiteljskih vrijednosti usko surađuje sa Svjetskom zdravstvenom organizacijom. A ta Svjetska zdravstvena organizacija zapravo je samo jedan od organa Ujedinjenih nacija, nešto kao UNPROFOR. Uzeli su si nazive Svjetska i još zdravstvena da bi zapravo prikrili mnoge loše stvari što oni rade. To je sistem izrade fasade. Ugroženost država od strane raznih međunarodnih institucija naročito dolazi do izražaja kod malih nacija. Tako se danas upravo na Hrvatskoj lome koplja. Hrvatska mora odbaciti stavove Svjetske zdravstvene organizacije i IPPF-a u vezi abortusa, kontracepcije i sterilizacije. Ako bi Hrvatska prihvatila njihove stavove iz ovog područja, to bi značilo između ostaloga i siguran nestanak Hrvatske države najkasnije u sljedećih 20-30 godina. Uočili smo dakle da postoje institucije koje imaju štetne programe koje čašu svog otrova nude mnogim državama.
Nameću filozofiju koja je suprotna onome što govori dragi Bog. Dakle, takve institucije žele postati lažni bogovi. Sličan događaj je već zabilježilo Sveto pismo kada je izabrani izraelski narod izišao iz egipatskog suženstva. Požuri se dolje, progovori Jahve Mojsiju. Narod tvoj koji si izveo iz zemlje egipatske pošao je naopako. Brzo su zašli s puta koji sam im odredio. Napravili su sebi tele od rastaljene kovine. Predanj pali ničice i žrtve mu prinijeli uz poklike. Ovo je tvoj Bog Izraele koji te izveo iz zemlje egipatske. Dobro vidim, reče dalje Jahve Mojsiju, da je ovaj narod tvrde šije. Pusti sada neka se moj gnjev na njih raspali, da ih istrijebim. Onda ću od tebe razviti velik narod. Mislim da se iz svega ovoga može lako shvatiti da će preživjeti samo oni narodi koji budu živjeli po Božjem redu i po Božjem zakonu, a ne oni koji budu živjeli po uputama lažnih bogova. Organizacija Ujedinjenih nacija sa svojim tijelima, kao što su, na primjer, Svjetska zdravstvena organizacija, UNFPA, ili Svjetska banka, ili IPPF, niti u jednoj zemlji nisu podigli natalitet. Ko je toliko naivan da misli da oni to žele postići kod nas u Hrvatskoj? Tehnologija usmrćivanja nerođene djece u posljednje vrijeme se sve više proširila. Uz ubijanje klještima, kiretama, vakuum aspiratorima, hipertoničnim otopinama soli koje spaljuju dječju kožu, izvođenjem carskih rezova za veće bebe, pojavili su se još i prostaglandini i brojna sredstva koja su lažno prozvana kontracepcijom. Uz njih zapravo dolazi do začeća, ali ona automatski usmrćuju dijete, obično u prvim danima nakon začeća. Osim toga, sva su ta sredstva vrlo štetna i za zdravlje onih koji ih upotrebljavaju. Japan je već zabranio proizvodnju i prodaju antibebi pilula, a u Americi su neke tvornice koje su proizvodile spirale bankrotirale jer su plaćale ženama odštetu. Naša zemlja ne može biti sretna dok se žene truju hormonima pilule, dok pod svojim srcem nose onu zmiju spiralu koja se hrani malom djecom, a zdravu ženu pretvara u bolesnicu ili dok ljudi čine nešto drugo protiv djece. I uz spiralu i uz antibebi pilulu ipak često dođe do začeća, ali ta sredstva automatski usmrćuju bebu sprečavanjem njenog usađivanja u maternicu. Razna postkoitalna sredstva također djeluju na način da usmrćuju začeto dijete, a do začeća te naknadnog ubojstvenog učinka dolazi i uz depo provera, anti-HCG vakcine, implantate i brojna druga oružja u arsenalu smrti protiv djece. Čak je nedavno objavljeno da dolazi obzir da i spermicidna sredstva koja sadrže nonoksinol 9, a većina ga sadrže, mogu djelovati ubojstveno na dijete kada uz njihovu primjenu ipak dođe do začeća. Mnoga djeca začeta u epruveti budu smrćena bacanjem u kanalizaciju ili zbog neprirodnih uvjeta prije ili u toku pokušaja implantacije. Nad nekom od takove dječice provode i različite druge eksperimente. Kada bi državni zakon prihvatio oplodnju u epruveti, postoji dodatna opasnost da bi se ovim nepoštenim poslom u Hrvatskoj neko počeo baviti još i zbog razloga koji nisu samo pružanje potomstva neplodnim roditeljima. Možda se već i bave. Tko zna, možda na takovu sitnu živu, ali zaleđenu djecu već izvoze i prodaju u druge zemlje. Događa se da neku djecu smrćuju i nakon implantacije. Ponekad bebu smrte prilikom odstranjivanja maternice, jer jedan broj ginekologa radi ovakove operacije prije nego što ima sigurnost da se u ženinom organizmu ne nalazi živo dijete. Neka djeca smrtno stradaju zbog toga što se majka ili zdravstveni radnici ne trude oko sprečavanja spontanog pobačaja, odnosno što se ne trude oko održavanja trudnoće. Oduzimanje života djeci od oplodnje do rođenja, kontracepcije i sterilizacije na bitan način su doveli i do izvanrednog malenog nataliteta,
te do negativnog prirodnog priraštaja. Zatvaraju se brojne škole, a po selima i gradovima vidi se sve manje i manje djece. Od 1975. godine do 1990. godine u Hrvatskoj je zatvoreno 412 osnovnih škola. Narod bez djece nestaje sa lica zemlje, poput većeg broja naroda koji su tako u prošlosti već izumrli. U Hrvatskoj je sada daleko više umrlih nego rođenih. Sve manje žena u plodnom periodu života. U Hrvatskoj postoje sela u kojima se već godinama nije rodilo niti jedno dijete. Ne zaboravimo niti posljedice za duhovni život ljudi. Griješenjem u usmrćivanju nerođene djece, sve od začeća pa nadalje, katolici postaju automatski izopćeni iz crkve. U ženevskoj formulaciji Hipokratove zakletve, koju daje svaki završeni student medicine prije nego što u ruke dobije diplomu, doslovno govori: apsolutno ću poštovati ljudski život od samog začeća. Ovo izjavljujem slobodno i svjesno, pozivajući se na svoju čast. Najhitnije je potrebno donošenje državnog zakona koji strogo zabranjuje oduzimanje života svakog ljudskog bića, sve od začeća pa nadalje, bez izuzetka, bez obzira na način kako je došlo do začeća, bez obzira na uvjete u okolini, bez obzira da li se radi o željenom ili neželjenom djetetu, bez obzira da li je dijete zdravo ili bolesno. Državni zakon koji osuđuje nerođenu djecu na smrt, koji podržava kontracepciju, sterilizaciju i nemoralne umjetne oplodnje, predstavlja veliku sramotu za onu državu koja takav zakon ima i za sve njene građane. Dok hrvatski državni zakoni osuđuju na smrt jedno jedino nerođeno dijete, sve od oplodnje pa nadalje, bilo u kojim slučajevima, to zapravo znači da je hrvatska državna vlast u ratnom stanju sa Isusom Kristom. Jer je upravo on rekao da što god učinimo jednome od najmanje braće, da to njemu činimo. A naš najmanji brat ili najmanja sestra je upravo ono malo, tek začeto dijete, koje ubijaju ne samo kirurškim metodama abortusa, nego i raznim abortivnim sredstvima poput spirale, antibebi pilule, poskoitalnih sredstava itd. Što međutim može očekivati ona država čija vlast vodi rat protiv Isusa Krista? Kako u sadašnjost i kako u budućnost? Ljudi koji se nalaze u državnoj vlasti i podržavaju paragrafe koji osuđuju nerođenu djecu na smrt imaju krvave ruke. Oni se moraju odreći podrške ubijanju i omogućiti da Hrvatska ima samo poštene državne zakone. Neka ne gledaju što će reći zlatna telad, lažni bogovi, nego neka gledaju što će reći dragi Bog. Podsjetimo se što je to zapravo Hrvatska. Hrvatska su ne samo teritorij i granice, Hrvatska su i ljudi, i oni rođeni i oni nerođeni. I ovo je isto Hrvatska. Ovakova situacija kakova je danas na području državnog zakonodavstva vodi u propast i sviđa se neprijateljima. Očito je da svaki dan odgode ukidanja štetnih i donošenja ispravnih zakona odlazi u nepovrat, kao što odlaze u smrt i stotine djece koji nam uz podršku sadašnjeg državnog zakonodavstva dnevno ubijaju toliki pokvareni ljudi. Rat Isusu Kristu bi navijestio i svaki saborski zastupnik koji bi glasao za ubijanje jednog jedinog nerođenog pa i tek začetog djeteta, koji bi glasao za ubijanje čak i nekih specijalnih slučajeva nerođene djece.
on to ne bi smio učiniti čak niti da na njega vrši pritisak takozvana stranačka disciplina. Kada bi stranka tražila da on čini nešto što je u suprotnosti sa Božjim zakonom, to bi zapravo značilo da stranka pokušava postati lažni bog, zlatno tele, a od toga se mora čuvati. Ne smije se ubijati niti bolesnu nerođenu djecu. Kakav bi ja bio liječnik kada bih ubijao svoje bolesnike? Nitko nije postao sretan ubijanjem bolesnih ljudi, ali možemo zaista postati sretni služeći životu i zdravlju bolesnika. To zna svaki pošteni zdravstveni radnik. Spomenut ću činjenicu koju mnogi ne znaju, a to je da najbolesnija djeca sama umiru prije svog rođenja ili vrlo brzo čim se rode, uz svu našu pomoć i svesredno zalaganje da im spasimo živote. Ali to je ipak nešto sasvim drugo. Važno je, međutim, da ih mi ne ubijamo i da ih pokušavamo spašavati koliko god bolje možemo. Moja majka je rodila nas 8 djece. Jedna seka je bila mongoloid. Alisana je bila draga. Prva je znala reći mama. Kršćena je. Sad je na nebu. Imamo na nebu svoga zaštitnika i svoga sveca. Nažalost, jedan broj ginekologa provodi takozvane prenatalne dijagnostike, kojima je cilj lov i odstrel bolesne nerođene djece, što se također mora zabraniti. U tom smislu upotrebljavaju, na primjer, amniocentezu, pri kojoj ubadaju u ženu iglu, tražeći djetetove stanice za analizu. O njenim štetnim posljedicama imam 3 svježa primjera. Čuo sam od jedne trudnice da su joj prilikom amniocenteze usmrtili dijete i nakon amniocenteze onda su ga mrtvog uskoro izvadili. Jedna gospođa upravo ovih dana vodi na fizikalne terapije jednogodišnju curicu. Nagovorili su ju na amniocentezu tijekom njene trudnoće, oštetili su bebi neke živce i danas beba ne može izvoditi sa rukicom neke pokrete. Nedavno sam upoznao jednu gospođu. Pored nje su bile 2 curice, stare otprilike oko 3 godine, blizanke. I odmah su mi bile zanimljive i rekao sam kako su joj zgodna djeca, a ona mi je počela o njima govoriti što je doživjela. Kada je bila s njima trudna, već kaže da je osjećala kako se djeca u njoj miču, neko je nagovorio na amniocentezu. Nije ni znala zapravo što je to. Samo su na to poslali, rekli da mora ići i ona ništa nije znala, tamo je pošla. Kaže, kada su ju uboli sa tim iglama u trbuh, poslije toga više nije uopće osjećala da se djeca miču 10 dana. Mislila da su umrla. Kasnije opet počela osjećati. Djeca su se rodila i kada su se rodila, vidjela je da ova jedna curica na prsima ima ožiljak od one igle s kojom su ju uboli za vrijeme amniocenteze. Da li možda neko misli da ovome ne treba govoriti saborskim zastupnicima? Ja mislim da ipak treba. Jer vidite, kada se zabrane državnim zakonom ubijanja nerođene djece i one koja su bolesna, onda će automatski prestati raditi i te amniocenteze, jer njih izvode samo radi toga da vrše lov i odstrel te bolesne nerođene djece. Ukoliko je riječ o bolesti trudnice, mora se raditi na spašavanju i njenog života i života nerođene djece. Osnovni moralni princip glasi da se ne smije činiti zlo nikada, čak niti onda kada bi se imalo namjeru zlim činom postići neko dobro. Ne smije se ubijati čovjeka čak niti onda kada bi se tim ubojstvom moglo spašavati tuđi život. Papa Pavao VI u enciklici Humane Vitae kaže: oslanjajući se na ova temeljna načela ljudskog i kršćanskog učenja o braku, moramo još jednom izjaviti da je kao dopušten način regulacije poroda posve isključen izravan prekid već započetog procesa rađanja, a naročito izravan pobačaj, pa makar to bilo iz razloga liječenja. Moram nadodati da niti ne postoje situacije u kojima bi se život majke spašavalo tek ubojstvom njenog nerođenog djeteta. Uvijek postoje druga rješenja. Ne zaboravimo da je abortus umjetan, vrlo opasan i štetan, dok je porod prirodan. Prije par godina saznao sam za slučaj žene
bolesne od leukemije koja je bila trudna. Davali su joj citostatike i onda su ju uplašili da će ko zna biti, što biti sa djetetom i da njoj trudnoća ugrožava život. Nagovorili su ju na pobačaj. Nakon što su joj dali neke injekcije s kojima su htjeli usmrtiti dijete, beba je i dalje živjela i nije htjela izići ispod majčinog srca. Tada su ju isjekli na komade i izvadili iz njenog tijela, a nakon par mjeseci umrla je od leukemije i sama majka. Da nisu međutim ubili dijete, ostalo bi barem ono na životu. Prošle godine sam saznao za djevojku koja je već više godina bolesna od šizofrenije. Ležala je u jednoj od zagrebačkih duševnih bolnica. Jedan dan se pustili da malo prošeta gradom i kaže da je otišla u jednu crkvu odnijeti pred Gospin kip cvijet. I dok je klečala pred Gospinim kipom, ugledala je na zidu jednu obavijest o Centru za pomoć trudnicama u nevolji u jednoj od zagrebačkih župa. Otišla je tamo i rekla o čemu se radi. Ona je trudna, želi roditi dijete, ali psihijatar ju nagovara na abortus. U tom centru su ohrabrili neka ipak rodi dijete, ali su još javili meni. Ja sam ju odlučio posjetiti u toj bolnici. Međutim, kada sam došao, sestra mi je rekla da je upravo premještena u jednu drugu bolnicu na ginekologiju. Shvatio sam što se sprema. Zamolio sam jednu gospođu i zajedno smo pošli njoj u posjete. Ja sam čekao pred bolnicom, a ona je otišla na odjel i rekla da ćemo ju mi pomoći i spasiti, neka samo napusti bolnicu. Za par minuta vidio sam oba dvije su izlazile van. I što se kasnije dogodilo? Vratili smo njenoj kući, beba se je rodila, beba je spašena. Prekrasna curica je danas ostala živa, na radost i majke i svih nas. Koliko su nam međutim ovakvu djecu pobili, a da to nismo niti saznali? Kada je riječ o silovanju, podaci pokazuju da žene vrlo rijetko ostanu trudne nakon silovanja. Ipak mora se naglasiti da se ne smije ubiti niti onu djecu koja se ipak začmu. Neki dan sam sreo djevojku koju su silovali u Bosni. Rodila je dijete, prekrasnog dječaka. I toj bebi se ipak raduju i prihvatili su i njena braća i sestra i njena majka. Ako treba nekog kazniti, onda je to onaj koji je počinio zločin silovanja, dok je dijete svakako nevino. Tko bi mogao sada nakon rođenja ubiti takvo dijete? Međutim, ne zaboravimo, između rođenog i nerođenog nema razlike. Majka se postaje začećem, a ne tek rođenjem. Dakle, kada je žena začela silovanjem, ona je već postala majkom. Pa kada je majka, neka se samo strpi, neka ništa ne čini protiv djeteta. A kada dijete naraste, kada se rodi, kad mu dođe vrijeme, ako ona ne bude htjela se za njega brinuti, već će se naći dobri ljudi koji će mu pružiti svoju roditeljsku ljubav. Mi danas imamo daleko više onih obitelji koje traže dijete za usvojenje nego što uopće ima djece koja bi se mogla nekom dati na usvojenje. Da bi se lakše donijelo pravilne državne zakone koje obrađuju ovu problematiku, Katolička crkva nam je dala jasne upute kako oni trebaju izgledati. To je rješenje i za vjernike i za nevjernike. Naglašavam da nije dovoljno samo to da državni zakoni ne osuđuju nerođenu djecu na smrt, nego oni moraju što efikasnije štititi njihove živote i njihova prava. Podsjetimo se vatikanskog dokumenta Zbora za nauku vjere Donum Vitae Dar života, kojeg je odobrio Sveti Otac Papa Ivan Pavao II. I naredio njegovo objavljivanje. U njemu se govori protiv homolognih i heterolognih umjetnih oplodnji, kako onih u eproveti, tako i protiv inseminacija. Evo nekoliko citata. Stoga dijete ima pravo, kao što je spomenuto, biti plod specifičnog čina bračne ljubavi svojih roditelja, a ima također pravo biti poštivano kao osoba od časa svog začeća. Dakle, očito je da državni zakon mora zabraniti
sve one umjetne oplodnje pri kojima do začeća djeteta dolazi bez specifičnog čina bračne ljubavi. U istom dokumentu nalazi se i poglavlje Moral i građanski zakon. Evo što tamo između ostalog doslovno stoji. Kao posljedica poštovanja i zaštite osiguranih nerođenom djetetu, počevši od časa njegova začeća, zakon će morati predvidjeti kaznene odredbe za svaku promišljenu povredu njegovih prava. Zakon neće trpjeti, dapače morat će izrijekom zabraniti da se s ljudskim bićima, pa bila tek u zametnom stadiju, postupa kao s predmetom eksperimentiranja, sakaćenja ili uništavanja pod izlikom da bi bila suvišna ili nesposobna normalno se razvijati. Građanski zakon neka se ne postavlja iza tehnika umjetnog rađanja koje u korist trećih osoba, liječnika, biologa, ekonomske ili upravne moći, oduzimaju ono što je nerazdvojivo povezano s odnosom među supruzima i neka ne ozakonjuju darivanje spolnih stanica među osobama koje nisu združene u braku. Osim toga, u smislu potpore što je duguje obitelji, zakonodavstvo će morati zabraniti banke zametaka, osjemenjavanje postmortem i zamjensko materinstvo. Po svojoj dužnosti javna vlast mora tako djelovati da građanski zakon u onome što se odnosi na prava čovjeka, ljudskog života i obiteljske ustanove bude napravljen prema temeljnim normama moralnog zakona. U mnogim zemljama legalizacija pobačaja i pravna snošljivost prema nevjenčanim parovima otežali su poštivanje temeljnih prava na koja je upozorio ovaj naputak. Željeli bismo da države ne preuzimaju odgovornost, još više otežavajući ta stanja nepravde koja su pogibeljna za društvo. Svi ljudi dobre volje moraju se založiti, osobito u okviru svoga životnog zanimanja i ostvarivanja svojih građanskih prava, da se promijene moralno neprihvatljivi građanski zakoni i da se poprave nedopušteni postupci. Ne treba se bojati da će žene početi umirati kada državni zakon zabrani sve vrste ubijanja nerođene djece. Situacija na Malti, Irskoj i u drugim zemljama gdje je pobačaj zabranjen u svim slučajevima pokazuje da nema porasta smrtnosti žena. Takozvane babe paklenjače, koje su ranije radile pobačaje po selima, izumrle su već i u Hrvatskoj. Osim toga, danas su žene već toliko školovane da znaju da postoje mikroorganizmi i ne bi si dozvolile ono što su nekoje činile prije 50 godina. Bivši veliki aborter, dr. Bernard Nathanson, danas je pokajnik, a svojevremeno se zalagao za legalizaciju abortusa u Americi. On javno danas priznaje da su u ono vrijeme lagali i znatno preuveličavali broj žena umrlih zbog abortusa. Činjenica je i to da je smrtnost žena od pobačaja drastično pala još i prije nego što je državni zakon širom otvorio vrata ubijanju nerođene djece i to otkrićem antibiotika. Kada bi danas u bolnicu došla žena s infekcijom koju je dobila zbog tog što je ubila svoju bebu nesterilnim instrumentima, mi bismo ipak mogli spasiti njen život jer imamo efikasne antibiotike i drugu terapiju, čega nije bilo prije 40 godina. I na koncu pitam se, zbog čega neko zanemaruje činjenicu da su polovina ubijene djece također žene, djevojčice? Jer spol čovjeka je definiran već u trenutku oplodnje. Čak i Svjetska zdravstvena organizacija priznaje da je danas najsigurnije mjesto za život čovjeka na svijetu upravo u Irskoj. Jer liječnici koji ne ubijaju nerođenu djecu sigurno se više brinu i za zaštitu života one djece koja su se već rodila. Netko je spominjao da je u Rumunjskoj bilo smrtnosti žena zbog infekcija u vremenu kada je državni zakon zabranjivao pobačaj. Nedavno sam osobno otišao u Rumunjsku da na licu mjesta vidim o čemu se zapravo radi. Još uvijek nema službenih podataka koliko je tada žena umrlo,
iako sada njihovi zakoni države osuđuju nerođenu djecu na smrt. Ipak, saznao sam da se broj umrlih žena znatno preuveličavalo. Međutim, one koje su umirale, umirale su zbog toga što se prekasno započinjalo sa liječenjem. Tajna rumunska policija Securitate zapravo je sprečavala liječnike da na vrijeme započnu terapiju kod one žene koja bi se s komplikacijama obratila u bolnicu. Kasnije, kada Securitate više nije sprečavao i odgađao liječenje ovakvih žena, smrtnost im je daleko pala. Činjenica je još i to da javna glasila u ono vrijeme nisu iskoristila svoje mogućnosti upoznavanja naroda s ljepotom života nerođene djece, niti sa opasnostima pobačaja. Uočio sam da je važan faktor u spašavanju života žene vrijeme koje prođe od trenutka pojave njenih komplikacija izazvanih usmrćivanjem djeteta, pa dok dođu u bolnicu na liječenje. Činjenica je da je u Rumunjskoj upravo u vrijeme dok je bio snažno zabranjen abortus i ostala abortivna sredstva i pilule su bile zabrane i spirale i sve to, bio izvanredan natalitet. I mnogi današnji Rumunji upravo tim zabranama mogu zahvaliti što su danas živi. Kada su, međutim, prije jednog broja godina državni zakoni u Rumunjskoj u velikoj mjeri upravo pod stranim utjecajima ponovno počeli osuđivati djecu na smrt, natalitet im je drastično pao i danas Rumunjska ima daleko više umrlih nego rođenih. Podrška rumunjskih vlasti ubijanju nerođene djece predstavljala je usput i podršku prebračnim i izvanbračnim odnosima, tako da je abortus u Rumunjskoj, koji se ponovo vratio, nažalost, donio sada još i veliko razbuktavanje AIDS-a. Sile tame često spominju kako zabrana pobačaja ne povećava natalitet, ali to nije istina. Naime, što god državni zakoni više zabranjuju pobačaj, takove države imaju i veći natalitet. U Europi upravo Malta i Irska imaju najveći prirodni priraštaj i najviše djece po obitelji. Negativni prirodni priraštaji su se pojavili tek onda kada su države počele osuđivati nerođenu djecu na smrt. Tko onda može očekivati da će se negativni priraštaj pretvoriti u pozitivni bez državnog zakona koji zabranjuje ubijanje svakog ljudskog bića sve od začeća pa nadalje? A da je hrvatsko državno zakonodavstvo u našoj dugoj povijesti prihvaćalo ono što danas govore destruktivni elementi i organizacije koje se zalažu za smrt nerođene djece, Hrvatske već odavno ne bi bilo. Mi danas zapravo živimo zahvaljujući moralnoj i biološkoj baštini ne samo naših roditelja, nego i naših djedova, pradjedova i ostalih predaka koji su dopustili da ih odgaja dragi Bog, a ne zlatna telad. Prema podacima koje su 1994. godine objavile Ujedinjene nacije, Hrvatska ima najgore državno zakonodavstvo na svijetu. Ovakove zakone imaju samo zemlje s bivšim komunizmom, kao što je bivši Sovjetski savez, Istočni blok, Kina, Mongolija, Koreja, Vijetnam, Albanija i Kuba, te neke zemlje u kojima je iskvarenost došla preko bogatstva. U istom izvještaju spominju se i zemlje u kojima državni zakoni zabranjuju ubijanje nerođene djece u svim slučajima, bez ikakvog izuzetka. Sve od začeća pa nadalje. To su Filipini, Malta, Džibuti, Butan, Nepal, Andora, Sveta Stolica, San Marino, Dominikanska republika, Čile, Kolumbija, Honduras, Mikronezija, Mauricijus, Centralna Afrička republika, Sao Tomas and Principle i Egipt. Bilo je prigovora da će nekoj žene, kada hrvatski državni zakon zabrani ubijanje sve nerođene djece, odlaziti na abortus u druge zemlje. Međutim, ja sam siguran da najveći broj žena ipak neće odlaziti. A ako nekoja ipak ode, onda je to njena odgovornost. Važno je, međutim, da državni zakon bude pošten, da bude čista savjest saborskih zastupnika i svih organa vlasti. Ne zaboravimo da dobar državni zakon postiže itekako snažne pozitivne odgojne elemente na čitav narod.
Poslušajmo što je o kontracepciji i sterilizaciji izjavio Sveti Otac Papa Pio XI. Svaka upotreba ženitbe gdje po čovječjem nastojanju biva bračni čin lišen svoje naravne sposobnosti da proizvede život, krši Božji i naravni zakon. I oni koji takvo što čine, kaljaju se ljagom teškog grijeha. Što bi tek onda bilo s dušama onih koji bi glasali ili na drugi način posipavali stanovništvo države pesticidima, poput pilula, spirala i drugih sredstava protiv djece? Sveti Otac Papa Pavao VI. 1968. godine donio je vrlo poznatu encikliku Humane Vitae. U njoj se između ostalog kaže: u okviru zadaće prenošenja života, roditeljima prema tome nije slobodno postupati samovoljno, kao da bi oni mogli posve samostalno odlučivati o čestitim putovima koje trebaju slijediti. Oni, naprotiv, moraju svoj postupak uskladiti sa stvaralačkom Božjom namjerom, izraženom s jedne strane u samoj naravi braka i njegovih čina, a s druge strane u stalnom naučavanju crkve. Isto tako treba isključiti, kako je crkveno učiteljstvo to u više navrata izjavilo, izravno obesplođivanje. Bilo stalno, bilo privremeno, bilo muškaraca, bilo žena. Jednako u predviđanju bračnog čina, u toku njegovog vršenja ili odvijanja njegovih prirodnih posljedica, isključen je svaki zahvat kojemu je svrha ili put za svrhu to da se onemogući rađanje novog života. Ispravni će se ljudi još bolje moći uvjeriti o osnovanosti crkvenog naučavanja na ovom polju ako uskjednu porazmisliti o posljedicama što ih imaju postupci za umjetno reguliranje poroda. Neka u prvom redu ocijene kakav bi se širok i lagan put mogao otvoriti bračnoj nevjeri i općenitom srozavanju čudorednosti. Ne treba mnogo iskustva da se shvati ljudska slabost i da se razumije kako su ljudi, naročito mladi, koji su tako ranjivi u ovom pogledu, potrebni poticaja da ostanu vjerni moralnom zakonu. I ne smije im se pružiti lagodno sredstvo da krše sam zakon. Moguća je također bojazan da muževi koji su se već priviknuli na upotrebu takvih sredstava protiv začeća, najzad zaborave na poštovanje prema ženi, pa da ne vodeći brige oko njezine tjelesne i duševne ravnoteže, učine ženu pukim oruđem koje služi njihovoj vlastitoj požudi, a ne postupaju s njome kao s družicom koju treba okruživati poštovanjem i ljubavlju. Ove riječi Svetoga Oca očito je da su imale i proročku dimenziju. Ne treba biti jako pametan da bi se shvatilo da je upravo širenje abortusa, kontracepcije, sterilizacije i takozvane seksualne edukacije po školama i javnim glasilima čitave nacije dovelo pred ponor njihove biološke propasti uzrokovan ne samo negativnim prirodnim priraštajem, nego i masovnim širenjem AIDS-a. Sveti Otac Papa Pavao VI. Ne zaboravlja podsjetiti i nosioce vlasti na njihovu odgovornost na ovome planu. Stoga, ako se poziv rađanja ne želi izložiti samovolji ljudi, nužno treba priznati neke neprestupive granice mogućeg čovjekovog raspolaganja vlastitim tijelom i njegovim funkcijama. Granice koje nikome, ni privatnoj osobi, ni nosiocu vlasti nije dopušteno prestupiti. A te granice može zacrtati samo poštovanje koje dugujemo cjelovitosti ljudskog organizma i njegovih naravnih funkcija prema gore spomenutim načelima i prema ispravnom shvaćanju takozvanog principa cjelovitosti, što ga je prikazao naš predčasnik Pio XII. Dakle, kada država jednom otvori vrata kontracepciji i sterilizaciji, time se došlo ne samo do posljedica na nivou para koji to upotrebljava, nego na ta vrata počinju ulaziti različite međunarodne institucije s pokvarenim programima koji upotrebljavaju
i kontracepciju i sterilizaciju i abortivna sredstva u genocidne svrhe. To je zapravo napadački rat novim sredstvima. Danas je industrija pesticida protiv djece toliko proširena kao nikada ranije u povijesti čovječanstva. Kada bi stanovništvo države prihvatilo ta sredstva, nestala bi obitelji, prezimena i države slično kao i zbog pobačaja. Već su spomenute različite međunarodne institucije zvučnih naziva koje kontracepciju i sterilizaciju iskorištavaju u ubitačnim programima slično kao i sam abortus. Poljska je uvela značajna ograničenja kirurških metoda abortusa, ali zbog snažnog djelovanja IPPF-a i sličnih organizacija koje provode nemoralne seksualne odgoje te ju zasipavaju spiralama, pilulama i brojnim drugim sredstvima protiv djece, oni još uvijek nisu dobili čak niti onaj porast nataliteta koji bi im jamčio biološko održavanje istog broja stanovnika. Dopustite jedan primjer. Zamislite si njivu po kojoj bi neko možda prosio jaki otrov da nikakva biljka ne može niknuti. Kako bi naivni i nerazumni bili ljudi koji bi tada mislili da će postići visoke prinose ako posade neko povrće, dodaju gnojivo i obave navodnjavanje. Obitelj koja bi na taj način htjela doći do hrane ostala bi gladna. Povrće ne bi niknulo unatoč pozitivnim poticajima da poraste radi toga što se pod njivi prosulo pesticid. Eto, tako su slično po Hrvatskoj danas uz podršku pokvarenog i sramotnog državnog zakonodavstva prosuti kontracepcija, sterilizacija, abortus, rastaje brakova, pornografija i nudizam. Slušao sam demografe koji kažu da je demografsko stanje u Hrvatskoj loše zbog dosadašnjih ratova i iseljavanja. To je istina, ali oni zaboravljaju glavni problem, a to su abortus, kontracepcija i sterilizacija. Tragično je i to kada za rješavanje demografske problematike na državnom planu ili čak na same seminare i tribine o toj temi pozivaju i pitaju za savjet one pojedince i one institucije koji su do sada aktivno sudjelovali upravo u stvaranju ovako lošeg stanja. Zar hrvatska vlast misli da će neraskani aborteri i širitelji raznih drugih pesticida protiv djece, dakle oni koji su odgovorni za ovako tragično stanje kako danas kod nas je, sada pružati rješenja kako iz ove situacije izići, kako Hrvatsku očistiti od tih zala? Zar hrvatska vlast misli da su takove institucije, takovi ljudi pametniji od dragoga Boga i da će dati neko bolje rješenje nego što ga daje dragi Bog? Pornografija, kontracepcija, sterilizacija i nudizam već sami po sebi poticajno djeluju na nepoštivanje prebračne čistoće i bračne vjernosti, a to onda izaziva odbojni stav prema djeci, izbjegavanje braka, kasni ulazak u brak, rastaje brakova, te se veće širenje spolno prenosivih bolesti, uključujući i AIDS. U Istri je, koliko čujem, najveća koncentracija nudizma na svijetu. Sramota je kako nam izgledaju ulice zbog filmskih plakata i kioska, pa se roditelji stide prošetati gradom zajedno sa svojom djecom. Što se sve štampa, prikazuje na televiziji i sluša na radiju. Potrebno je dakle zabraniti proizvodnju, uvoz, prodaju i reklamu kontracepcijskih sredstava, zabraniti sterilizaciju ljudi, pornografiju i nudizam. Pogledajmo opet što o tome govori Sveti Otac Pavao VI u svojoj enciklici Humane Vitae. Sve što u modernim sredstvima društvenog saobraćanja vodi k uzbuđivanju sjetila, ka razuzdanom načinu života, kao i svaki oblik pornografije ili raspuštenih priredbi, sve to mora izazvati otvoreno i jednodušno protivljenje svih na kojima leži briga oko napretka civilizacije i obrane najvažnijih dobara ljudskog duha. Uzaludno bi bilo pokušati da se ova izopačenja opravdaju navodnim umjetničkim i znanstvenim razlozima. Vladama koje su prve odgovorne za zajedničko dobro i tako mnogo mogu učiniti za očuvanje morala, kažemo: ne dajte da se sroza čudorednost vaših naroda.
Ne mirite se s time da se u obitelj, tu osnovnu stanicu države, putem zakona unose postupci koji se protive naravnom i božanskom zakonu. Ova se pitanja moraju rješavati tako da čovjek ne pribjegava načinima i sredstvima koja su protivna njegovu dostojanstvu i koja preporučuju oni koji misle da se sam čovjek i njegov život moraju objasniti materialistički. Obitelj se može planirati vrlo jednostavno i besplatno, pouzdano čak i u neredovitim slučajevima menstruacijskog ciklusa, suvremenim prirodnim metodama, kao što su Billingsova i simptotermička metoda. Za razliku od kontracepcije i sterilizacije, koje su u sebi zlo, jer rastavljaju dvostruki smisao bračne ljubavi, ljubav supružnika i začeće novog djeteta, prirodne metode time nisu opterećene. Svakako je potrebno izbacivanje iz svih nastavnih programa i udžbenika od najnižeg do najvišeg stupnja obrazovanja, uključujući i medicinske, farmaceutske i slične škole i fakultete, sve ono što predstavlja protuvjersku i protumoralnu djelatnost, kao što su upotreba kontracepcije, sterilizacija, usmrćivanje djece od oplodnje nadalje ili umjetne oplodnje pri kojima do začeća djeta dođe izvan specifičnog čina bračne ljubavi. Mora se povesti računa oko odgoja za neulaženje u seksualne odnose prije i izvan valjano sklopljenog braka, a valjano sklopljeni brak je onaj kojeg blagoslovi dragi Bog i koji je nerazriješiv, i voditi računa oko izgradnje pozitivnog stava prema roditeljstvu, prema bračnim i obiteljskim vrijednostima. Danas je u Hrvatskoj takva situacija da se državnim novcem, to jest novcem kojega državi daju građani, plaća usmrćivanje nerođene djece i protuvjerska djelatnost. To se vidi po tome što Republički fond zdravstva i zdravstvenog osiguranja plaća antibebi pilulu ženi koja ju traži, a plaća i izvođenje kirurškog oblika pobačaja, sterilizacije ljudi, plaća umjetne oplodnje pri kojima do začeća djeteta dolazi bez specifičnog čina bračne ljubavi, a daje i plaću osobama koje na tim nemoralnim aktivnostima rade. Vrlo je važno voditi ispravnu kadrovsku politiku u svim strukturama društva, naročito u prosvjeti, medicini, javnim glasilima i u svim organima državne vlasti. Bilo bi dobro davati ženama veće i bolje plaćene trudničke i porodiljske dopuste, dječje doplatke početi isplaćivati već od trenutka dijagnostike trudnoće, omogućiti besplatnu ili što jeftiniju dječju hranu, ukinuti poreze na dječju odjeću i obuću, te pružiti druge slične privilegije za one koji rađaju djecu. Međutim, sve bi to bilo nedovoljno ukoliko se državnim zakonima ne bi stalo na kraj ubijanju nerođene djece, sterilizaciji i pesticidima protiv djece. Kada vidimo katastrofalno stanje u Hrvatskoj na svim područjima o kojima sam govorio, pošteni ljudi se pitaju ko je to tako hladnog i tvrdog srca da sprečava zaustavljanje rata protiv nerođene djece, tko to sprečava moralnu obnovu Hrvatske. Sasvim je očito da bi državni zakon koji bi osuđivao nerođenu djecu na smrt i otvorio vrata kontracepciji i sterilizaciji, koji bi tolerirao pornografiju, prostituciju i nudizam, zapravo potpisao smrtnu presudu i samoj državi Hrvatskoj. Dragi Bog je dao priliku novoj hrvatskoj vlasti da se odrekne ubijanja nerođene djece i drugih nemoralnosti. Koliko dugo će on imati strpljenja s tom vlašću i s nama koji na nju možemo vršiti utjecaj, mi to ne znamo. Ne zaboravimo da odgovornost leži također i na onima koji mogu ukinuti štetne državne zakone, a to ne čine. Saborski zastupnici i vlada često daju prijedloge različitih zakona, ali na ovom području zakazuju. Pitam se kakav san imaju saborski zastupnici i odgovorni u vladi, dok se uz njihovu šutnju ubija nevinu dječicu. Zar oni ne čuju njeme krike te nevine nerođene djece koja zovu u pomoć? Sjetimo se onog pokvarenog vlastodržca Pilata koji je priznao da na Isusu nema krivice, ali se nije htio svjetini zamjerati. Nije Isusa zaštitio, nego ga je predao rulji koja vikaše: raspni ga, raspni. Pilat
ponovo iziđete im reče. Evo ga izvodim pred vas da znate da ja na njemu ne nalazim nikakve krivnje. Tada Isus izađe noseći trnovu krunu i skrletnu kabanicu. Pilat im reče, evo čovjeka. Kako ga opaziše, glavari svećenički s dvoranima povikaše, razapni, razapni. Uzmite ga vi, reče im Pilat, i razapnite. Ja na njemu ne nalazim krivnje. Neka si nitko ne zamišlja, pa bio makar na ne znam kako visokom državnom položaju, da može biti pametniji od dragoga Boga ili da je njemu više stalo do blagostanja ljudi nego dragome Bogu koji je čovjeka i stvorio. Upravo zbog želje da čovjeku postigne sreću, Bog mu je zabranio ubijanje i ostale grijehe. Neka ta vlast ne očekuje da crkva može pristati na neke kompromise i da se dragog Boga može prevariti pa nešto od njegovog zakona uzeti, a drugo odbaciti. Neka oni koji spremaju zakone i oni od kojih se traži glasanje ne misle da su u stanju stvoriti zakon bolji od onoga što ga je stvorio dragi Bog. Tragično demografsko stanje u našoj zemlji nije došlo samo po sebi, nego je u velikoj mjeri umjetno izazvano i to kao rezultat djelovanja specijalnih institucija i brojnih pojedinaca koji su htjeli postići tako tragično ili još gore stanje, a neki od njih i dalje to žele. Njihovo djelovanje mora se spriječiti. Njihove poruke i programe hrvatska vlast ne smije prihvatiti. Mora se odbiti negativne utjecaje pojedinaca i organizacija bez obzira na zvučnost njihovog naziva. Da bi došlo do moralnog i demografskog preporoda, potrebno je da se ljudi dakle drže moralnih principa koje je odredio dragi Bog. Neka saborski zastupnici ne misle da je dovoljno samo to da oni ne ubijaju svoju vlastitu djecu, da oni u svom braku ne upotrebljavaju kontracepcijska ili abortivna sredstva. Oni su odgovorni ne samo za svoj osobni i obiteljski život, nego i za to kakovi se programi i zakoni donose na nivou cijele države. Isus Krist je objavio ljudima istinu i sve zapovjedi, pa makar su ga zbog toga i razapeli. Ali Isus Krist je uskrsnuo. Dopustimo procvat Hrvatske. Zaštitimo djelotvorno život svakog ljudskog bića, sve od začeća pa nadalje. Zabranimo njihovo ubijanje. Zaštitimo moralne vrijednosti tako da Hrvatska postane najsigurnije mjesto za život male nerođene djece. Kada je čovjek bolestan, on se moli dragom Bogu da ozdravi. Hrvatska je danas bolesna. Potražimo savjet kod dragoga Boga. On nam daje rješenja za sve naše probleme, pa tako i one o kojima je danas riječ. Prihvatimo dakle dragoga Boga. Neka On vodi naš život. Neka On upravlja našim razumom. Neka nam On kaže kako postupati. Gospodine Bože, naš nebeski Oče, puni pouzdanja dolazimo pred Tebe, uzdajući se u Tvoju veliku milost. Molimo Te da po našem Spasitelju Isusu Kristu pomogneš da zaustavimo ubijanje nerođene djece. Pomozi nam da kroz državne zakone postignemo zaštitu svakog ljudskog bića, sve od začeća pa nadalje, bez izuzetka. Neka naša ljubav prema nerođenoj braći i sestrama bude slična ljubavi koja postoji u svetoj obitelji. Mi se nadamo i vjerujemo da će naša molitva biti uslišana po zagovoru naše nebeske Majke Marije, izabrane zarušnice Duha Svetoga, po Isusu Kristu, gospodinu našem. Amen. Dragodio.